Dragi naši, dobrodošli u današnji novi video duhovnog sadržaja, a sad ću vas prepustiti svojoj supruzi da čujemo što će za današnji dan lijepo i krasno reći. A na današnji dan, kao što mnogi znate, dan po duhovima, znači duhovski je ponedjeljak danas i slavi se Marija Majka Crkve. Na duhovski ponedjeljak Crkva slavi blagdan Marije Majke Crkve, koji nas posebno poziva na promišljanje o ulozi Marije u crkvi. Marija se nalazi u sklopu onih koji su iščekivali u skupu onih Marija se nalazi u skupu onih koji su iščekivali silazak Duha Svetoga. Ona okuplja apostole i učenike oko sebe i tako im je svima majka. No u skupu se nalaze i braća Isusova. To se može odnositi na stvarnu rodbinu Isusovu, ali i na prve vjernike za koje Isus kaže: "One koji sluša i vrši riječ moga oca, on mi je i brat i sestra i majka." U današnjem evanđelju Krist daje hranu, daje Ivanu Mariju za majku. Tu Isus ne misli samo na to da Ivan pazi na njegovu majku nakon njegove smrti, već daje preko Ivana Mariju za majku svima, apostolima i učenicima, a neposredno i nama. Mi danas ne moramo kao Ivan brinuti o zemaljskim potrebama Kristove majke, ali moramo nasljedovati njezinu vjeru. Krist s križa daje Mariji Ivana za sina i tako te tako preko ljubljenog učenika Marija postaje majka apostola, kraljica apostola, ali i majka crkve. Marija je ona koja okuplja crkvu, ona oko koje se crkva okuplja i ona koja crkvu zagovara kod njezina sina. Marija je u punom smislu majka crkve, dajući svoju majku da bude majka crkve nakon njegova odlaska na nebo i silaska Duha Svetoga, Isus nas prepušta majci, koja nam je sada zagovornica i posrednica. Kod nas se štovanje Marije Majke Crkve proširilo na poticaj blagopokojnog zagrebačkog nadbiskupa Franje Kuharića, na čiju je molbu sveti papa Ivan Pavao II. 5. ožujka 1979. godine odredio uvođenje blagdana Blažene Djevice Marije Majke Crkve za cijelo područje biskupske konferencije bivše Jugoslavije, te je također odredio da se on slavi svake godine na duhovski ponedjeljak. Ugledajući se na Mariju, majku Isusa Krista, i nasljedujući njezinu življenu vjeru, crkva isto postaje majka i zato majka što rađa Božju djecu. O tome nam govori drugi Vatikanski sabor. Crkva promatrajući Marijinu otajstvenu svetost i nasljedujući njezinu ljubav i vjerno izvršavajući očevu volju po vjerno primljenoj Božjoj riječi i sama postaje majkom, jer propovjedanjem i krštenjem rađa na nov i besmrtan život djecu začetu po Duhu Svetomu i od Boga rođenu. Marija se u našem narodu rado naziva majkom i mnogi joj se vjernici s punim pouzdanjem obraćaju moleći upravo njezin majčinski zagovor, s pravom osjećajući u njemu posebnu nadu i iznimnu snagu. Mariji majci crkve posvećeni su mnoge crkve i kapele diljem svijeta i hrvatskih krajeva. Zagreb, Trnovčica, Plitvice, Garevac kod Modriće, Mostarkate, Drava, Subotica. I molitva Mariji Majci Crkve. Marijo, Majko Kristova i Majko Crkve, srce naše kliče od radosti što si naša majka, a mi tvoja djeca. Ti si postala naša majka kada te umirući Isus predao nama za majku. Ujedinjena u molitvi s apostolima,
Tvoje je duhovno majčinstvo sveto. Od tada pa do danas nastavljaš duhovno rađati i odgajati nove sinove i kćeri, koji se po sakramentima tvoga sina ugrađuju u svetu crkvu, hram Božiji. Čuvaj, majko, cijelu crkvu. Budi uvijek uz našeg svetog oca papu, biskupe i svećenike, izmoli im jakost da neustrašivo navještaju i svjedoče Božju istinu. Nastani se u našim obiteljima, da u njima vlada ozračje Nazaretskog doma ljubav, mir, ljubav, radost, mir i odanost volji očevoj. Tebi povjerovamo našu mladež. Vodi ih putem svoga sina, da ne posreću kroz tolike pogibelji zemaljskog života. Zakrili nas majčinskim rukama i čuvaj od tolikih neprijatelja koji žele uništiti svetu vjeru u ljudskim dušama. U tolikim našim svakodnevnim tjeskobama, žalostima, duševnim i tjelesnim bolestima utječemo se tvom majčinskom srcu koje najbolje pozna svu radost nadanja i sve muke stradanja. Pomozi nam ustrajati u molitvi crkve da se pokorom čistimo od grijeha, svakodnevno napredujemo u kreposnom življenju te da sveto umremo u tvom naročju, a u nebu se radujemo s tobom i sinom tvojim koji s ocem i duhom. Amen. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubav. Mi se javljamo i suncem Ekopar Ljubav. Zagreba. Iz Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo točili u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo Crowdcore. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali, ali ovo će biti da. Da. Našao nova vidim.